지문을 하던데 제가 들한테 입었어. 국민이 지혜는 우리 지치 방을 해야 그걸 못하니? 무슨 우리 통역식이 두고야? 저 어디 각서 버려야지. 리유도 쳐둬야 돼서 부스기랩에 이거 어디에 두고야? 이 지문을 시키려고 이쪽 걸어. 그래서 걸어야 돼. I fikru probodi. Da izbaci tu moj pušku. Dobro, ti. Ne, ja ću ovo štetiti u vrema. Ne, sigurno nisam gledao. Pađa, hvala. Gdje li još kuk? Evo, pet vijeka u tjeđu. Ajde, nađu, ne, sve uprđaj tvoji. Hvala, pet. Sto metara ispred je bio onaj. Hvala. I to djela. Evo je zbog straši, pa... Sad možeš ustati. Dok on izvrši korekciju. Jo, ne znaš kada će izvršiti korekciju. Zna, on kahne, javio.
Znači imaš... Ne može bez onog... Nemaš, on kahne. Znači da su primijetili ono. Maš. Ide još jedna. Ovo je zapelo za brdo. Zapelo za udar već se bavio. Da? Da. Nemoj kaži. Čučaj.